Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo u nastavku. Ni danas nema novo oboljelih od koronavirusa u Hrvatskoj. Umrle su dvije ženske osobe u KBC u Split. Od 15. lipnja na sportska natjecanja smiju i gledatelji. Povoljni vremenski uvjeti ove godine osigurali izvrsne ratarske usjeve. Kako da budu još uspješniji, poljoprivrednike educirali predstavnici Uprave za stručnu podršku razvoja poljoprivrede i ribarstva na demonstracijskim poljima u Vaškoj. Čuvaju i proučavaju važno pisano blago i povijesne spise. U Virovitici brinu o 2 km spisa i 250 tisuća digitaliziranih snimaka gradiva. Danas je Međunarodni dan arhiva kojeg su proslavili kreiranjem virtualnih samostalnih izložbi. U posljednja 24 sata nema novo oboljelih od koronavirusa u Hrvatskoj, pa je ukupan broj do sada oboljelih 2247, priopćili su iz Nacionalnog stožera za civilnu zaštitu. Navode da je u zadnje 24 sata testirano 249 ljudi, a na bolničkom liječenju je ukupno 6 osoba. Ukupan broj ozdravljenih od zaraze koronavirusom je 2130, što je dvoje novih. Preminule su još dvije osobe ženskog spola u kliničkom bolničkom centru u Splitu. Obje su rođene 1941. godine i bile su na respiratoru. U priopćenju stožera navodi se da je izmijenjena odluka o nužnim mjerama ograničavanja društvenih okupljanja, rada u trgovini, uslužnih djelatnosti i održavanja sportskih i kulturnih događanja za vrijeme epidemije. Time se od 15. lipnja, s obzirom na vrlo dobru epidemiološku situaciju, omogućava održavanje sportskih natjecanja uz prisustvo gledatelja. Naravno, budući da je još uvijek potreban oprez, Hrvatski zavod za javno zdravstvo izradit će preporuke o načinu na koji će gledatelji moći biti prisutni na sportskim natjecanjima, poručili su iz stožera. Zbog povoljnih vremenskih uvjeta, ove godine usjevi pšenice, ali i ostalih ozimih ratarskih kultura u izvrsnom su stanju. Nije bilo puno kiše, pa je uz dosta vjetra izostao i razvoj bolesti. Ostane li tako i sljedećih 20 dana, žetva bi mogla biti iznimno uspješna, a prinosi na razini najboljih godina. Ipak, i ove će godine bolje žeti oni ratari koji intenzivno obrađuju zemlju i ulažu u svoje usjeve. A koji su sve noviteti u proizvodnji ratarskih kultura, ovih dana imaju priliku doznati na demonstracijskim poljima u Vaškoj, gdje Uprava za stručnu podršku razvoja poljoprivrede i ribarstva provodi edukacije, itekako važne za uspješno bavljenje poljoprivredom. Na demonstracijskim poljima pšenice u Vaškoj usjevi za poželjeti. Uz njih, za usporedbu, oni s manje tretiranja i više korova. No kad se sve zbroji i oduzme, nema jako loših pšenica ove godine. Realno pšenice su sve dobre, zato što imamo takvu godinu u kojoj nije bilo puno oborina, ali nisu samo problem oborine, nego su dani sa puno vjetra. Dakle, uglavnom je list bio suh, uglavnom je prolazio kroz te svoje kritične faze na taj način kako sam opisao i onda je izostao ta pojačana pojava bolesti. Pšenica je ove godine iznenađujuće dobra uz relativno malo ulaganje, ja bih to tako rekao, i ona za sad obećava, dokle će to tako biti, sve zavisi od daljnjeg vremena, ali u ovom času pšenica obećava na svim prostorima, čak i oni koji nisu primijenili struku, pšenica izgleda dosta dobro. A oni koji primjenjuju stručne savjete došli su vidjeti i naučiti nešto novo na pokusnim demonstracijskim poljima. Među ostalim i o upotrebi pesticida čija se količina unosa u tlo konstantno smanjuje. Pokušavam kroz nekakve eksperimente vidjeti, pronaći nekakve tehnologije koje bi pratile taj trend i koje bi dali odgovor proizvođačima da ipak ta zaštita na tim usjevima bude dobra, kvalitetna, a da opet poštujemo mjere koje će biti u skoroj budućnosti propisane. Bez edukacije vi ne možete ništa postići, pogotovo mladi ljudi moraju izaći
na teren, jer jednostavno trebate za to odvojiti vrijeme da vidite, jer u samom dvorištu ne vidite sve. Morate izaći vidjeti kako drugi to rade. A poljoprivredna se proizvodnja čini se iz godine u godinu mijenja. U Virovitičko-podravskoj županiji zimus je pšenicom zasijeno 20 tisuća hektara. Manje je to nego prijašnjih godina, no zato se bilježi porast usjeva ječma. Pogotovo pivarskog ječma na našem području, jer je kultura koja traži manja, nešto manja ulaganja, ali intenzivna proizvodnja pivarskog ječma jamči ovoga nešto bolji prinos, nešto veću cijenu u odnosu na pšenicu, i tu proizvođači nađu svoj interes i vjerojatno su pronašli interes, i zbog toga je, dakle, nešto smanjena proizvodnja same pšenice. Ječam će uskoro biti spreman za žetvu, a budu li u narednom vremenu povoljni vremenski uvjeti, za 20 do 25 dana trebala bi početi i žetva pšenice. Ratari očekuju dobre i kvalitetne urode. Ja vjerujem da bi to, dakle, prinosi prosječni trebali biti minimalno onakvi kakvi jesu bili u ovim dobrim godinama, a ako ne i veći. Dakle, govorimo, znači, barem nekakvi 5,5-6 tona, što je bio nekakav prosjek. Hoće li i cijena biti prosječna, još se ne zna. Ma niko ne zna o cijeni, lobi u Hrvatskoj rade svoje, oni će odrediti koliko će to biti, to je, neko kaže da to rade politika, vlada, ne, to rade lobi koji su u tom dijelu i oni će to odrediti, i u ovom času to niko ne može ni teoretski predvidjeti šta će biti. Priča s cijenom pšenice ponavlja se iz godine u godinu, tržište određuje sve parametre, a ratari su već navikli na neizvjesnost u ovoj proizvodnji. Neizvjesnost uvijek donose i vremenske prilike, pa im ostaje nada da će im u sljedećih mjesec dana ići na ruku, kao i od početka sjetve do sada. Diljem svijeta arhivi slave svoj dan, Međunarodni dan arhiva. Obilježava se već 12. godinu zaredom kako bi arhivi javnosti ukazali na važnost pisanog blaga koje predano čuvaju i proučavaju. Svoj dan obilježio je i Državni arhiv u Virovitici, i to kreiranjem virtualnih samostalnih izložbi realiziranih u proteklom razdoblju, a mi smo doznali i koju vrstu arhivskog gradiva čuvaju danas. Arhivsko gradivo vrijedna je baština koja podsjeća na minula vremena. Interesantna istraživačima, ali i fizičkim osobama, a vrlo vrijedno gradivo čuvaju i u Državnom arhivu u Virovitici. Među najvrijednijima su podaci o virovitičkim i suhopoljskim cehovima s početka 19. stoljeća, matične knjige rođenih iz 19. stoljeća, ali i drugi razni zapisi o prošlim vremenima. Izvješća nekadašnje virovitičke županije od 1891. do 1917. godine, sve sačuvano, gdje je jako dobro razrađeno. To su bila završna godišnja izvješća, sve po svakom segmentu djelovanja u županiji, od poljoprivrede, socijale, bolnica, sve detaljno, čak je opisana izgradnja virovitičke bolnice sa svim prostorijama, stvarno jako dobro napravljene stvari su to bile. A to je samo jedan mali dio zbirke vrijednog gradiva koje čuvaju u Virovitičkom arhivu. Jer arhivi su institucije koje čuvaju zbirke nastale djelovanjem središnjih tijela državne uprave i pravosuđa, prosvjetnih, kulturnih, zdravstvenih i vojnih ustanova, te zbirke pojedinaca i obitelji. Sudski vještaci dolaze vis-a-vis ovoga što u zadnje vrijeme je dosta aktualno, povrat imovine koja je bila oduzeta od strane partizanskih vlasti. I malo pa često nam dolaze sudski vještaci i uzimaju, kopiraju karte, uspoređuju da li se što nalazilo na njima. Dosta najviše upita imamo konkretno za Suhopolje. To su vam sva dokumentacija koja je nastala radom javnih ustanova, gospodarskih subjekata, udruga, političkih stranaka, pojedinaca, obitelji koje su stvarali određene informacije koje su danas bitne za povijest Virovitice i Virovitičkog kraja. Jedan dio te povijesti sačuvan je u kartama, ali i spisima arhiva u Virovitici koji djeluje već 12 godina. Trenutno čuvaju oko 2 km spisa i 250 tisuća digitaliziranih snimaka gradiva.
Mi tu u Virovitici trenutno vodimo skrb o 230 pismohrana. Znači, tako započinje ta arhivska služba, a to je na terenu. Gradivo se stvara u pismohranama državnih javnih ustanova, gospodarskih subjekata. Dakle, to je prva naša osnovna zadaća, da vršimo nadzor nad tim pismohranama. I onda, nakon određenog roka, sve to gradivo dolazi ovdje u arhiv i mi ga obrađujemo. A onaj konačan cilj je zapravo dati na korištenje to gradivo zainteresiranim strankama i istraživačima. Dio bogate zbirke od danas svi zainteresirani mogu vidjeti i na web stranici tog arhiva. Zbog koronavirusa obilježavanje Međunarodnog dana arhiva preseljeno je na internet, a Virovitički arhiv je kreirao virtualne izložbe koje su bile realizirane u proteklom razdoblju. Mi smo se odlučili postaviti virtualno sve naše dosadašnje izložbe iz razdoblja od 2014. do 2019. godine i svi mogu vidjeti ih na našoj web stranici. Jer sve što je ikad zapisano, fotografirano ili snimljeno čuvaju u arhivi i tako spašavaju vrijedne stvari od zaborava. A od danas jedan dio toga možete vidjeti i na web stranicama, kako Virovitičkog arhiva, tako i svih ostalih diljem Hrvatske. Pogledajmo na kraju vremensku prognozu. Sutra će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima te i dalje nestabilno. Biće mjestimice kiše, pljuskova i grmljavine koji će lokalno moguće biti izraženiji. Vjetar će u većini predjela biti slab, na Jadranu mjestimice umjeren jugozapadnjak, ujutro ponegdje i sjeverozapadnjak, a prema večeri na sjevernom dijelu jugo. Najniža temperatura zraka bit će od 12 do 16, na Jadranu između 14 i 18, a najviša dnevno uglavnom od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. Slično kao i prethodnih dana, biometeorološke prilike će za mnoge meteoropate i kronične bolesnike biti razmjerno nepovoljne. Nestabilno vrijeme može pridonijeti umoru, slabijoj koncentraciji i razdražljivosti, te pojačanim tegobama od kojih inače pate kronični bolesnici. Tegobe će biti izraženije u prvom dijelu dana, a kasnije će polako slabiti. U danima pred nama, prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda, prevladavat će sunčano i bit će postupno sve toplije, od petka posvuda vrlo toplo, a na kopnu u subotu ponegdje i vruće. U četvrtak će mjestimične kiše i grmljavine biti uglavnom u gorju, unutrašnjosti Dalmacije te na Jadranu, a u petak i subotu u većini predjela uglavnom suho. Na kopnu će vjetar biti slab do umjeren jugozapadni i zapadni, na Jadranu će puhati jugozapadnjak i zapadnjak, u petak i sjeverozapadnjak. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra u isto vrijeme, na isto mjesto. Do tada, lijep pozdrav!